U današnjem video zapisu ću vam govoriti kako jedan začin koji se naziva timijan ima nevjerojatan utjecaj na zdravlje vaše kože. Jedan od onih najboljih prirodnih začina što postoje na svijetu za smanjivanje rizika od bora, suhe ispucale kože, a mi bi danas rekli anti-aging djelovanje na potpuno prirodan i siguran način. Timijan ili Thymus vulgaris nije samo kulinarski začin, on je moćna biljka sa dokazanim antioksidativnim, protuupalnim i antimikrobnim djelovanjem. Sadrži cijeli niz bioaktivnih spojeva koji izravno utječu na procese starenja tijela i kože. A glavni sastojci timijana koji djeluju protiv starenja kože su timol, to je snažan antioksidans koji štiti stanice od oksidativnog stresa. Karvakrol, antibakterijski spoj koji pomaže u imunološkom sustavu. Flavonoidi kao što su luteolin, štiti DNK stanice i usporavaju propadanje kolagena, i vitamine C i A koji služe za obnovu kože i borbi protiv slavnih slobodnih radikala. Prvenstveno značite, timijan ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Za današnju emisiju mi želim da zapamtite da je ovo jedan od prirodnih lijekova koji će vam savršeno djelovati na zdravlje vaše kože, poticat će imunitet i detoksikaciju vašega tijela od onih štetnih otrova koje mi svakodnevno uzimamo uz lijekove, uz hranu i onda kasnije uz samo starenje, što želimo itekako izbjeći. Ono što vam želim napomenuti kako koristiti timijan za usporavanje stanica. Prvo će biti čaj od timijana za unutarnju zaštitu. Ovo je recept. Jedna čajna žičica osušenog timijana, 2 decilitra kipuće vode. Priprema. Preliti timijan kipućom vodom i poklopiti i ostaviti 10 minuta i procijediti. Doziranje 1 do 2 šalice dnevno, idealno uz obrok. Moja druga preporuka je ulje od timijana za kožu i obavezno razrijeđeno. Upotreba. 2 do 3 kapi eteričnog ulja timijana pomiješati sa 1 žlicom baznog ulja, na primjer jojoba ili bate. Nanositi na kožu 2 do 3 puta tjedno za poticanje cirkulacije i čišćenje pora. Upozorenje: ne nanositi eterično ulje direktno na kožu bez razrjeđivanja. Jedan od ključnih razloga kada kupujete bilo kakav prirodni lijek, a danas možete kupiti organsko eterično ulje od samoga timijana, kupite ga i vi ga razređujete sa onim baznim uljima, onda ga lijepo stavljate na kožu i vidjet ćete kako vaša koža ide na puno bolju situaciju. Jedan od onih krasnih prirodnih lijekova očuvanja vaše zdravlja vaše kože i smanjivanje vidljivih znakova samoga starenja. Kako brzo djeluje sami timijan? Možemo reći da efekti protiv starenja ne dolaze preko noći, ali redovita konzumacija timijana u obliku čaja, prehrane i ulja tijekom 6 do 8 tjedana može značajno poboljšati tonus kože, smanjiti učestalost upala i infekcija i dati vam više energije i mentalne jasnoće. Timijan nije samo začin, neprirodni saveznik protiv starenja. Pomaže tijelu unutar i izvana i čuva stanice od propadanja, podržava kožu, jača imunitet i štiti mozak. Ako tražiš jednostavan prirodan način za usporavanje znakova starenja, timijan je moćan i dostupan izbor. I dragi moji gledatelji, sve što trebate u vašem životu je početi se učiti i educirati ukoliko želite izgledati mlađe i trebate znati prakticirati i zdrave režime prehrane i koristiti pravilne prirodne lijekove. Vi svi ukoliko ne znate, moji dragi gledatelji, ja sam autor 3 knjige i zašto vam to danas pričam? Ja sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove 3 knjige danas i odmah možete kupiti dolje ispod video zapisa na raznim stranim jezicima i svaka od ovih knjiga su vam vezane za prirodno liječenje raznih bolesti i specijalno za održavanje dugotrajne mladosti i djelovanje anti-aging. Knjige o nutricionizmu i prehrani su vam savršene, to je moje znanje koje prenosim vama. I još jedna informacija, moji dragi gledatelji, moja 4. knjiga je uskoro pri kraju. Bićete oduševljeni od informacije, moje 4. knjige uskoro će doći, a svi koji želite saznati u 800 stranica kako se putem nutricionizma i prirodnih lijekova liječite od najgorih bolesti čovjeka, prevenirate štetne učinke na vaše starine, mislim da će moje knjige itekako biti od koristi. Dolje ispod video zapisa mariolab.hr, internetska stranica, knjige šaljemo u cijeli svijet. Ukoliko želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin za sprečavanje vidljivih znakova starenja, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala što me pratite me i dragi gledatelji, mi se vidimo drugi puta, lijepi pozdrav.